U saradnji sa UNICEF-om u školi se uspješno primjenjuju dva projekta, inicijativa Moje vrijednosti i vrlina kao i primjena audiovizualnih udžbenika DAISY formata, a oba imaju za cilj razvoj socioemocionalnih kompetencija kroz jačanje vaspitne uloge škole. Učeći djecu samokontroli, empatiji i toleranciji kroz nastavne i vannastavne aktivnosti, stvara se bolje i kvalitetnije društvo, ističe direktorica škole Vera Božović. Ponosni smo što je škola Mileva Lajović-Lolatović prepoznata kao primjer dobre prakse upravo zbog jačanja vaspitne uloge škole, gdje kroz nastavne i vannastavne aktivnosti težimo školi i društvu jednakim za sve. Filip Kori, zamjenik generalne direktorice UNICEF-a za Europu i Centralnu Aziju, kaže da je izuzetno zadovoljan radom škole. Prvi put dolazim u ovu školu i sa sigurnošću mogu reći da ovdje vlada pozitivna energija, kako među učenicima, tako i među nastavnicima. Dobra interakcija i inkluzija sve djece je ključna. Ovdje imamo djecu sa posebnim potrebama, djecu romske i egipćanske populacije, a sve njih povezuje dobrota. Vidi se da pomažu jedni drugima, da su tu jedni za druge, što mi je izuzetno drago i što je po mom mišljenju mnogo važnije od učenja lekcija iz knjiga. Djecu moramo naučiti da iskažu svoje osjećanja i da ih podijele sa drugima. Inkluzija djece u ravnomjerno obrazovanje bez predrasuda je pobjeda sama po sebi. Vi to radite veoma dobro i uspješno i u tome leži prava snaga Crne Gore. Posjeti su također prisustvovali Mihaela Bauer, zamjenica šefa Kancelarije UNICEF-a za Crnu Goru, i Maja Kovačević, samostalni savjetnik za obrazovanje.